Ja sam Ida Pandur, vlasnica sam firme Entourage i poduzetnica. Otvorena, uporna i radoznala. U srednjoj školi sam bila uvjerena da ću biti novinarka, tako da sam bila sam jednako radoznala kao danas, ali sam tu radoznalost usmjeravala u nekom drugom smjeru i na kraju sam se ipak odlučila ići na ekonomiju i to me dovelo tu gdje sam danas. ISEC je bio moje prvo, ajmo reći, neko radno iskustvo iako je bilo u studentskoj udruzi i mogu reći da je to zaista nešto što mi je promijenilo život. Iz razloga što smo tamo zaista imali priliku raditi praktičan dio posla sa firmama, sa poduzećima, organizirali smo career days, bili smo na raznim međunarodnim konferencijama, tako da još od tih dana imam prijatelje širom svijeta. Ja sam išla na neku konferenciju u Tursku preko ISEC-a i tad je Facebook bio novi. Mi smo dobili pozivnicu od naših prijatelja iz drugih zemalja. Povezali smo se u grupi koja je bila za konferenciju. Ja sam zahvaljujući Facebooku tada dobila smještaj kod prijatelja od osobe koja je bila u toj grupi u Istanbulu i tu sam prvo shvatila koliko je taj Facebook super, koliko je moćan, ako se dobro iskoristi. Voljela sam uvijek marketing, voljela sam pisanje i to se činilo kao neka idealna kombinacija svega. Pa Entourage je bio nekako, ajmo reći, logičan slijed u mojoj karijeri. U studiju sam bila voditeljica cijelog odjela, bila sam potpredsjednica i odlučila sam otvoriti nešto svoje i pošto je digitalni marketing ono što obožavam, što nije samo nešto što radim nego što živim, to je bilo logično. Malo me trema, ali me to uvijek nekako ispunjava nekom dodatnom energijom i uvijek nekako inspirativno. Nemam pojma, lijepo je osjećaj kad možeš nešto što ti smatraš da je bitno, što je lijepo, što je tebi puno značilo, kad možeš to podijeliti s drugima. Još ako je to njima zanimljivo, onda je to čisti vinek.